Čuo sam da ste izbacili Radničku frontu iz koalicije. Radnička fronta, kad me već i konkretno pitate, neće biti dio te koalicije. Zašto? Pregovore smo vodili direktno, oči u oči, razgovarali smo korektno i kao što su pregovori bili korektni, tako nek bude i razlaz i stvari gdje se nismo uspjeli u konačnici naći, nek ostanu među nama. Ja prije svega kolegicu Peović, s kojom sam 4 godine surađivao u Hrvatskom saboru, vidim kao jednu vrlo kvalitetnu zastupnicu, vidim kao jednu srčanu političarku i s njom se ne namjeravam svađati, jer nam je u krajnjoj liniji na ovim izborima cilj vrlo sličan, a to je ista Hrvatska. To je bolja Hrvatska. Ali ste ih isključili. Ali to što nismo uspjeli naći zajednički jezik, da, to se dogodilo. Nismo uspjeli naći zajednički